Josip ili kako su ga po domaći zvali Jožo Friščić, svojim je djelovanjem ostavio ogroman i neizbrisiv trag na svakom kutku Koprivničko-križevačke županije. Njegova smrt ostavila je u tuzi u prvom redu njegovu obitelj, ali i brojne prijatelje, suradnike i poznanike koji su se došli oprostiti od svog junaka iz doline. Josip je za sve koji su ga upoznali bio oličenje jednostavnog, poštenog, odgovornog i dragog čovjeka, znanog ne samo u Koprivničko-križevačkoj županiji, nego i diljem Lijepe naše. Josip Friščić rođen je 15. kolovoza 1949. godine u Subotici Podravskoj. Osnovnu školu završio je u Rasinji, srednju školu u Koprivnici, a diplomirao je ekonomiju na Fakultetu organizacije i informatike u Varaždinu. U zajednici za financiranje osnovnog školstva općine Koprivnica zaposlio se 1971. godine. Početkom Domovinskog rata 1991. godine postao je član kriznog stožera općine Koprivnica te vodio poslove vezane za funkcioniranje društvenih djelatnosti i organiziranje prihvata i zbrinjavanja prognanika i izbjeglica. Iste godine odlukom vlade imenovan je predsjednikom odbora za prikupljanje i raspodjelu humanitarne pomoći. Rješenjem župana Koprivničko-križevačke županije 1993. godine imenovan je za vršitelja dužnosti tajnika sekretarijata za gospodarstvo u Koprivnici. Jožo Friščić svoju je političku karijeru započeo u Hrvatskoj seljačkoj stranci 1992. godine, a od 1998. do 2002. obnašao je dužnost potpredsjednika. Predsjednik županijske organizacije HSS-a Koprivničko-križevačke županije postao je 2000. godine, a za predsjednika HSS-a izabran je 2005. i 2008. te je tu funkciju prestao obnašati 2012. godine. Nakon izbora 2001. godine izabran je za župana Koprivničko-križevačke županije, gdje se u svom radu posebno zalagao za unapređenje društvene brige o djeci predškolske dobi i osnovnog školstva. Svog mentora i prijatelja dirljivim se govorom prisjetio župan Darko Koren, koji je kazao kako je Joži Podravina uvijek bila u srcu. Nećete mi zamjeriti ako kažem da se i sam osjećam kao dio vas, dio njegove obitelji, nakon svega što smo zajedno u životu prošli. Dragi prijatelji, poznanici, poštovane gospođe i gospodo, okupljeni u dubokoj tuzi, opraštamo se od našeg dragog prijatelja Josipa Friščića, našeg Jože, dugogodišnjeg predsjednika Hrvatske seljačke stranke, potpredsjednika Hrvatskog sabora i župana. Vijest o njegovoj smrti, kako to uvijek smrt čini, zatekla nas je i potresla. Nakon ne tako duge, ali teške bolesti, prestalo je kucati jedno veliko srce. Veliko srce velikog čovjeka. Još je prije svega za mene bio dobar čovjek i prijatelj. Doživljavao sam ga kao svog drugog oca. Svoj politički put gradio sam uz njega, cijelo vrijeme imao sam njegovu podršku i na tome sam mu iznimno zahvalan. Kroz izuzetan profesionalni odnos izgradili smo jedan osobni, prijateljski put. Bio je mentor otvorenog srca koji je svoje učenike duboko utkao svoje vizije i ideale. U politički život unio je novi duh, duh bliskosti sa suradnicima. Joži je Podravina, ali i Hrvatska uvijek bila u srcu i u njima je ostavio neizbrisiv trag u političkom, gospodarskom i društvenom životu. Bio je veliki političar, čovjek koji je uvijek imao vremena za ljude i njihove probleme. Bio je skroman, a opet uspješan. Napravio je mnogo toga dobroga za našu županiju. Pamtit ćemo ga po iskrenom, ali čvrstom stavu zbog kojeg je ostavio trag u mnogim projektima. Iako su i drugi pripisivali zasluge,
Joža je prihvatio program javno-privatnog partnerstva i izgrađena je velebna zgrada gimnazije Fran Galović ovdje u Koprivnici. Na području zdravstva ostavio je projekat težak 200 miliona kuna, to je naša današnja interna. Založio se u presudnom trenutku za izgradnju brze ceste i da nije bilo njega, ne bi je bilo. A i na području zaštite okoliša začetnik je ideje o izgradnju centra Piškornice. To su samo neki od projekata u kojima je ostao Jožin pečat. Bio je istinski HSS-ovac staroga kova, koji je znao da bez zadovoljnog seljaka nema ni uspješne države. Zakoračivši u visoku politiku, nije zaboravio na malog običnog čovjeka. Njegov glasan smijeh, kojeg ja i sad čujem po županijskoj zgradi, otvarao je sva vrata i sva srca koja je okuplja oko sebe. Pomirivao je različite ideje i stavove, neovisno o političkom opredjeljenju, volio je slušati i biti slušan. Neizmjerno je volio sport, a to znači da je volio ljude. Bio je veliki zaljubljenik u nogomet, što je dokazivao i svojim angažmanom u sportskim klubovima, savezima, pa i u Hrvatskom nogometnom savezu. Hvala ljudima koji su ovdje. Rekao sam već, moj životni put u velikoj mjeri preklapao se s njegovim. Imao sam njegovu veliku podršku u svemu. Da nije bilo njega, vjerovatno ni ja ne bi bio župan. I zato je posebna simbolika za mene činjenica da mi je u ovu subotu koja je iza nas upravo bila 8. godišnjica na čelu županija, 23. siječnja. To su puna 2 mandata. I u subotu je Joža otišao. Siguran sam da će me nastaviti gledati i pratiti sve što se događa oko nas. Velika mu hvala na svemu što je kroz život učinio za nas i našu Podravinu i našu Hrvatsku. Neka se svatko od nas sjeti trenutka kada je njegova zvijezda najjače zasjala u našem životu. U ime HSS-a od Jože se oprostio Krunoslav Belaj. Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Stoga, pripravljen mi je vijenac pravednosti, kojim će mi onaj dan uzvratiti gospodin sudac pravedni. Dragi naš Joža, vijest da si nas napustio, brzo se proširila tvojim rodnim krajem, Podravinom, kao i čitavom zemljom. Znao sam da vodiš bitku s opakom bolešću, ali nisam vjerovao, ili bolje reći, nisam želio vjerovati da će ona na kraju pobijediti. Tvoj odlazak velik je i nenadoknadiv gubitak prvenstveno za tvoju cijenjenu obitelj. A onda za sve nas, tvoje prijatelje, istinske HSS-ovke i HSS-ovce, koji smo zajedno s tobom gradili ovu tako nam dragu i časnu Hrvatsku stranku. Puno je toga ovih dana izrečeno i napisano o tebi, dragi Joža. Govoriti o tebi nije lako ni jednostavno. Posebno za nas, koji smo te duže vrijeme poznavali i slijedili, pratili tvoj nesebični požrtvovni rad na organiziranju i jačanju HSS-a u Podravini početkom 90. godina prošlog stoljeća. Tvoje političko djelovanje kroz stranku ostavilo je duboki trag u našem kraju, našoj županiji, a i šire u našoj domovini. Mene, tada mladog HSS-ovca, posebno se dojmila tvoja jednostavnost i srdačnost u razgovoru s običnim malim čovjekom, tvoje veliko političko iskustvo, energičnost i strast kojim si se zalagao za interese našeg kraja, našeg sela i seljaka. Moraš biti s ljudima, dečki, glave skupa. Ja lude ne delim na poštene i nepoštene.
Mi v HSS-u vodimo rasprave o ideologijama. Nas zanima običan mali čovjek i kako on živi. Neke su tvojih izjava izrečene iz ove govornice, koje sam posebno upamtio. Životne su to istine koje si živio i u koje si istinski vjerovao. I da, dragi Joža, pošten prije svega, hrabar i dosljedan čovjek i političar. A to su kvalitete samo najboljih i po tome ćemo te pamtiti. A sada s Bogom, dragi Joža, naš junak iz doline, iz te ravne Podravine, Podravine koju si toliko volio i koju si sve dao. Jožu će upamtiti kao velikog zaljubljenika u sport, posebno u nogomet, a spomenimo kako je bio član uprave Slavena Belupa i predsjednik Nogometnog saveza Koprivničko-križevačke županije, te svojedobno i potpredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Zajedničke suradnje i prijateljstva prisjetio se Robert Kerovec u ime Slavena. Jožom sam prijatelj preko 30 godina, a prvi put smo se susreli i upoznali, a gdje je drugdje nego u nogometu, njegovoj velikoj ljubavi. Ipak prva ljubav mu je uvijek bila njegova obitelj, koju je toliko volio i s njom se toliko ponosio. Supruga Vera, čija je Irena, zet Vedrana, pogotovo njegova dva dragulja, unuci, Mario i Viktor. Kao mladić naš Joža je igrao nogomet u Sabari i Subotice, Rudaru, Botinovec, Gori, Globočec, a bio je jedan od suosnivača Sloge iz Koprivničkog Ivanca. Od 1994. godine bio je predsjednik Koprivničko-križevačkog nogometnog saveza. Bio je član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza i njegov dopredsjednik, te dugogodišnji član uprave i dopredsjednik Slaven Belupa. Jedan je od ključnih ljudi koji su uveli Slaven Belupa u prvu ligu i omogućili da je već 19. godinu neprekido stabilan član prve lige. Veliki obol dao je u izgradnji gradskog stadiona i stvaranju svih potrebnih uvjeta za prvoligaški nogomet u Koprivnici. Teško je u ovom trenutku i ovo kratko vrijeme pobrojiti sve Jožine zasluge, jer gotovo da nije bilo kluba ili člana velike nogometne obitelji kojem na bilo koji način Joža nije pomogao. U svom radu, u nogometu i životu bio je vrijedan i ustrajan. Uvijek je gradio, spajao, poticao na zajedništvo i suradnju, a izbjegavao podjela i svađe. I kada je obnašao najviše državničke dužnosti, Joža je ostao jednostavan, dostupan i prisan. Nikad nije izgubio osjećaj za čovjeka i pravdu i uvijek je našao vremena za svakog kome je bila potrebna pomoć. Dragi Joža, u svom plodnom društvenom, sportskom i političkom životu odigrao si bezbroj utakmica. U mnogima si osjetio radost pobjede, u nekima osjetio težinu poraza, ali učio sebe i druge kako ga sportski podnijeti. U većini si stekao drage prijatelje, bio važan kotač u timu ili selektor čije ideje i vodstvo su vukle naprijed. U ponekoj utakmici stekao si i protivnike, ali i njihovo poštovanje. I sve to je zapravo obogaćivalo tvoju osobnost, baš kao što si ti svojim elanom, optimizmom, upornošću i znanjem oplemenjivao sve nas s kojima si surađivao i bio nam uzor kojeg valja slijediti. Nažalost, svoju posljednju životnu utakmicu izgubio si prerano, što je rastužilo sve nas tvoje sportske prijatelje. No tvoj za nas bolni odlazak ne znači da si doživio poraz. Jer, dragi Joža, ti si toliko mnogo dao i ugradio u razvoj nogometa u Koprivnici i Hrvatskoj. Tvoja podrška i pomoć malim i velikim klubovima, nogometašima, amaterima i profesionalcima i svima onima koji su svoje sportske talente i ljubav usmjeravali u pozitivnom smjeru, bit će zauvijek zapamćeni. Završio jedan sadržajan i bogat život. Zatvorila se jedna knjiga izuzetno bogatog sadržaja. Knjiga puna dobrih i plemenitih djela, uzor kojeg svi mi moramo nastaviti slijediti. Prestalo je kucati jedno veliko hrvatsko srce. Imali smo sreću, čast i privilegiju živjeti i sređivati s tobom, dragi naš Joža. Mandat Koprivničko-križevačkog župana Joža je obnašao dva puta i to od 2001. do 2005. te od 2005. do 2009. godine. Za zastupnika Hrvatskog sabora izabran je 2003. i 2007. godine,
a 2008. postaje njegovim potpredsjednikom i na toj dužnosti ostaje do 2011. godine. Nagradu za životno djelo Koprivničko-križevačke županije primio je također 2011. godine. Uz iskrenu sućut obitelji i svima koji su ga poznavali, od Jože ćemo se oprostiti riječima župana Korena, neka mu je laka ova podravska zemlja koju je toliko volio.